Veliki pozdrav svima koji pratite kriptovalute ovdje na Balkanu. Evo nas u četvrtom videu danas imali smo onaj jedan sa kripto, uh, kripto, vijestima, onda dva shorts videa i evo imamo dalje, opet nastavljamo tu vijesti dolaze, znači vijesti dolaze ko na traci, šta je ovo, papir za, za, za naočale, a, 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 voda na njemu, vlaga. Ovaj, I idemo, idemo odmah danas na, na sljedeće vijesti, ako pratite kriptovalute i kripto teme, uh, ako ste subscriber, mislim da niste dobili obavijest da je izašao ovaj shorts videa, pa to možete kasnije potražiti. Ima dosta jak zanimljivosti danas. Imamo i sada ovdje zanimljivosti. Ovaj, prvo ćemo malo baviti se s inflacijom. Direktor Erste banke je upravo dao izjavu Erste banka ovdje u Hrvatskoj. 7,5% da se očekuje inflacija u sljedećoj godini. 7,5%. Ja ne znam koliko je u Bosni, koliko je u Sloveniji, u Bosni i Hercegovini, u Srbiji, Makedoniji i tako dalje. Međutim, inflacija će biti opaka iduće godine ovdje ljudi čuvaju novce u banci, ljudi misle da će ih uštedjeti i onda jednostavno pojede im inflacija, sve, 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 tako da treba negdje uložiti, bilo gdje, kriptovalute, zlato, dionice, najgore, kažu najgora roba je ona koja stoji na skladištu. Tako da, nije financijski savjet, nije kripto savjet, bože moj, ali svakako ja neću ništa držati ispod kreveta, sve ide u investicije, 7,5%. Idemo mi dalje, Elon Musk je stavio anketu koja traje samo sat vremena, prošlo je već tih sat vremena, pitao je ljude da li žele da se on povuče sa mjesta CEO-a u, u Twitteru, znači da prepusti tu ulogu nekome drugome, on i dalje ostaje vlasnik, sve ostaje isto, međutim čovjek vjerojatno nema se volje više s tim gubiti vrijeme za marati, ima i pametnih i važnih stvari. I većina ljudi je glasala da želi, da žele da se on makne sa pozicije CEO-a. Međutim, Edward Snowden je odmah se javio i ponudio se Snowden masku da on ima volje preuzeti poziciju CEO-a na Twitteru, ali da želi primat plaću u Bitcoinu. Wow, i sad je to vijest koja je opet eksplodirala nešto o čemu se priča, idemo dalje, dosta je tema, ja sam danas dobio jedan upit vezano za jednu uh, transakciju, uh, moj dragi gledatelj je pokušao prodati jedan token na jednoj mjenjašnici i nije ga niko kupio, znači nije, nije mu uspjela prodaja se odraditi i onda on mene pita zašto i onda moramo se vratiti dva koraka unatrag za sve početnike u kripto svijetu i tako dalje. Vi ne kupujete token od mjenjačnice, vi ne prodajete token mjenjačnici. Mjenjačnica je samo middleman između vas koji prodajete i nekoga koji kupuje. Ako je netko ko kupuje spreman platiti cijenu po kojoj vi prodajete, imamo taj meč, mjenjašnica odradi tu kupo prodaju, uzme sebi neku malu naknadu za tu transakciju i to je to. Tako to funkcionira. I ako ste vi stavili order da želite prodati nešto po cijeni od 10 i nitko to ne kupuje, niko ne želi platiti 10 za to, stavite order na 8 pa će neko možda kupiti, neko ko želi kupiti to nešto po osam, ovo je samo primjer tako da, čisto da znate, ne kupujete vi ništa od mjenjašnice niti mjenjašnica vama nešto prodaje i tako dalje, mjenjašnica je samo middleman, svaka mjenjašnica u kripto svijetu tako da, idemo mi dalje Ovaj Binance preuzima Voyager o ovome se već priča, to sam rekao u svom prošlom shorts uh, videu cijena prava sitnica jedna milijarda dolara zašto bi kompanija koje je u problemima, kažu mediji, Reuters kaže da su pred propasti i tako dalje, zašto bi jedna takva kompanija kupila Voyager koji je u problemima za jednu milijardu dolara? Interesting. Vraćamo se natrag, kad je FTX tada poslao ponudu za kupovinu uh, Voyagera, ja sam tad snimio video da je uh, njihov VGX token nešto što bi trebalo možda promatrati, jer tada, ako se dogodi da FTX uđe u, u to da ih kupi da bi možda se moglo dogoditi da njihov token VGX skoči. Međutim, znamo i sami što se dogodilo uh, nakon toga sa FTX-om i tako dalje, međutim sad je Binance taj koji njih kupuje i znate što se dogodilo sa VGX tokenom, ja sam to osobno propustio, nisam pratio, izašlo mi je iz glave, žao mi je, mogao sam lijepo profitirati, isti tren je skočio za 28%. 28% isti tren nakon objave da ih Binance preuzima. Vux Wall Streeta, da li vam je poznat Jordan Belfort, on kaže uh, da će Sam Bankman proći gore od njega. Pazite ovo, kaže proće gore od mene i guli će puno više u zatvoru nego što sam ja gulio. Da li to znači da će i Sam Bankman kad izađe napisati knjigu i da će se snimati neki novi film? Vidjet ćemo. I ono što je sigurno neće ga glumiti Leonardo DiCaprio, jer ovaj, ovaj ipak puno, puno mlađi. Koliko sam ima? 28-29 godina. Tako nešto. Danas sam saznao jednu priču, jako interesantna priča. Naime, neko je ovdje na Balkanu u shit token stavio 20.000 dolara. 20.000 dolara. Izgubio novac. I tako dalje. I onda ljudi s jedne strane to gledaju pozitivno, s jedne strane negativno. Svako ima neko svoje mišljenje. Međutim, moje mišljenje je uvijek isto. Odnosno, nije isto, promijenilo se dvije godine. Uh, prije dvije godine u Šitare sam ulagao maksimalno uh, 5% svog portfolija. Ako znate, ako pratite ovaj kanal duže, onda vam je ovo čisto, kristalno, jasno, kao slika. Međutim, to se malo promijenilo unazad nekoliko mjeseci. Sada sam izložen 10% u rizičnije priče. Koliko su one rizične, zaista ne znam, jer i u tih 10% mi se nalaze i Audius i Hiro projekti u koje vjerujem i tako dalje. Međutim, ako je netko stavio 20.000 dolara u neku šitaru, misleći da će ona eksplodirati puta 10 odmah danas, ja vjerujem da taj netko ima portfolio od 800.000 dolara, 800.000 dolara u Ethereumu, Kardanu, Bitcoinu, u stablecoinima i tako dalje, pa je rekao, ok, idem se igrati sada sa 20.000 u šitare. Sve preko toga je kockanje i nerazumijevanje kriptosvijeta, nerađenje, researcha i tako dalje. Tako da, Uvijek donesite odluke koliko ste spremni riskirat i što ste spremni riskirat. E to je moj savjet. I uvijek napravite vaše vlastito istraživanje. Staviti 20.000 u shit token neki koji se tek pojavio znači samo jedno. Ili ste neinformirani, ili ste kladioničar ili kockar, ili ste ludi. Tako da uvijek, uvijek morate biti oprezni kod ovakvih stvari. Ne vjerujte nikome, sami napravite research. Research, to sam već rekao i napisao. Raditi research nije gledati juru na YouTube-u. Raditi research nije čitati komentare ispod drugih YouTube videa. Raditi research nije ići na Facebook i čitati komentare. Raditi research nije provoditi vrijeme sa tim uh, tipkovnica, warriorsima, internet ratnicima koji ulažu 2 dolara i vama sole pamet što ćete vi. Postoje modeli, zna se kako se radi research, kako se nekoliko dana istražuje neki projekt i onda vi donesete odluku da li ćete uložiti u taj projekt ili nećete. Tako da budite ljudi oprezni. Idemo dalje. Mislili ste da će ovo proći video bez vatrenih. Šalim se, jedna kratka napomena, u prošlom videu sam već rekao da kad bude nekih novosti, kad bude nekih vijesti da ću nešto i snimit. prije toga nema smisla da išta snimam. Pa evo jedan jako zanimljiv detalj, prije tri 3, 3 dana, sa adrese od vatrenih poslanje jedan token na neku adresu. To se najčešće šalje kada radite testnu, testno slanje, da li je sve ispravno, taj drugi potvrdi da je dobio i tako dalje. Nakon toga prošle 48 sati i imamo prvi, prvi u zadnjih mjesec dana, prvi veliki članak u jednom kriptomediju o projektu Vatreni. PR članak, taj članak je istavljen u rubriku uh, gdje stoje plaćene reklame i na njemu istaknuto da je press release i tako dalje, s tim nema problema. Uh, ljudi koji stoji iza projekta i tu su nešto malo ispričali, koji su imali probleme u prošlosti, zašto je sve ispalo ovako aljkavo, šlampavo, što očekuju u budućnosti, to ćemo staviti sa strane, sve pet odrađeno. Međutim, postavlja se pitanje, uh, danas transakcija od 999 dolara uh, Vatren, 999 tokena na, na stranicu, uh, na istu adresu na kojoj je poslan onaj jedan testni. I sada, Nemam ja problem s tim. O, to je vjerojatno, ne mogu biti 100% siguran, to je vjerojatno znači plaćena, plaćanje objave one u iznosu od 1000 vatrenih tokena koji sad vrijede 500 i nešto dolara i tako dalje. Neko je dao svoju cijenu, ovi su to vjerojatno prihvatili i plaćeno je. I s tim nemam problema. Ok, neko je dao svoju ponudu i super, ovi su to platili. Ako je to to, kažemo, mogu biti u krivu. Međutim, ja postavljam drugo pitanje. Savjetnici, u projektu Vatrani, koji su uzeli 1,5 milion tokena za svoje usluge savjetovanja, trebalo bi znati jednu od osnovnih stvari rađenja marketinga za neki projekt. Nikad, nikad, nikad ne smijete novinarima, medijima, youtuberima, blogovima, vlasnicima stranice i tako dalje plaćati uslugu marketinga u tokenima od projekta u kojem pričaju. Nikad. Sve to pravilo. Osobno. Nema šanse. Zašto? Pa zato jer taj netko, kome ste vi, koji stojite za tog projekta, poslali 500, 1000, milijon tokena, nije bitno koliko, on će odraditi za vas taj press release, odradit će za vas marketing i tako dalje. Čim cijena skoči, on će to prodat, jer nema interes. On, će, on nema interes da vi radite vrhunski svoj projekt, on ima interes da zaradi novac. I on će to odmah prodat. Tako ako gledate ovo, u buduće, kad plaćate nekom mediju, eno, Cointelegraph, 10.000 dolara članak, to plaćate u dolarima, u USDT-u, u Bitcoinu. To ne plaćate nikada, to samo amateri bi napravili. Radite projekt i platite plaćenu reklamu negdje i platite to u tokenima u, o kojima se radi u tom članku. Znači, samo ubojstvo, marketinško Elementarno neznanje znači. Tako da respekt za onoga koji odlučio dati 1,5 milion tokena savjetnicima čiji svaki savjet je katastrofa. Ništa, morat ćemo se dati u, u, savjetnike. Morat ćemo se dati obavezno u savjetnike pa ćemo onda tu uzeti neku, neku lijepu lovu. Ili tako? Idemo dalje. Evo dok ja ovo pričam. Token vatreni je pao na 23 centa. 23 centa, majke mi, nije za frkancija. evo neko je odradio neko neku veliku prodaju, idemo samo pogledati kad smo već tu direktno u videu, evo ga, na 23 centa i sad smo se vratili na točku na kojoj smo bili, a to znači da idem isti tren završiti sa snimanjem ovog videa i bacam se u shopping, bacam se u shopping, sigurno nešto, a mi se vidimo uskoro već u idućem videu. Veliki pozdrav!